Dakle, ovaj zakon je samo slijed onoga što gledamo u našem društvu. Vlada trenutno pregovara sa sindikatima i nudi im bijedna povećanja od 300-400 kuna, dok istovremeno imamo inflaciju, dakle, od 13-14%, vrlo vjerojatno i više. Dakle, plaće naših građana su pojedene inflacijom. Mirovine naših umirovljenika su pojedene inflacijom. Vi kao da toga niste svjesni. Osim toga, ovim zakonom želite u potpunosti stvoriti sindikate pod svojom kontrolom. Dakle, imati samo ove sindikate koji su reprezentativni, ostali sindikalni pluralizam u potpunosti uništiti, sve staviti pod svoju kontrolu. To je vaš cilj. Isto kao što ste, evo imamo sada i najnovija svjedočenja, ugasili Sisačku rafineriju kako biste ušli u OECD, kako bi se premijer Plenković time mogao pohvaliti. Vi ste uništili onu radničku, onu poduzetnu Hrvatsku, Hrvatsku koja želi jednake prilike za sve svoje građane. Što nudite? Nudite jednu anacionalnu, nudite jednu poltronsku, jednu nepravednu Hrvatsku u kojoj profitiraju samo vaši kadrovi, u kojoj profitirate samo vi osobno. Tome ćemo se žestoko i ovdje danas suprotstaviti i Hrvatsko, i u hrvatskoj javnosti, jer je vrijeme da u Hrvatskoj ljudi žive pošteno od svog rada, vrijeme je da u Hrvatskoj ljudi ostaju, ali nažalost vi ih svojim potezima pa i ovim zakonom tjerate iz Hrvatske. Hvala. Stanka je odobrena.